svake godine i sada smo slušali navještaj muke gospodina našega Isusa Krista. Ovaj navještaj se ponavlja svake godine. Jer ono što se je dogodilo na križnom putu i na Kalvariji, sudbinski se tiče svakoga od nas, svakoga čovjeka. Tu se je dogodio središnji događaj ljudske povijesti. Čuli smo Isusove riječi s križa. Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? To je vapaj čovjeka koji se osjeća daleko od Boga. Taj vapaj se ponavlja otkad je čovjek istjeran iz raja zemaljskog. Ponavlja se vapaj čovjeka koji se nalazi u situaciji da je daleko od Boga. Čovjeka koji vidi da u toj situaciji je napušten. Koliko puta i mi u raznim neshodama života, možda negdje u dubini duše, ponavljamo taj isti vapaj. Bože moj, Bože moj, zašto si me napustio? Ali križ i Isus na križu, gdje On svjedoči najveću ljubav prema čovjeku, govore da Bog nije nas napustio. Isus to svjedoči. I nasuprot svih križeva i svih muka, čovjek s jedne strane vapi prema Božjoj blizini, s druge strane križ i Isus na križu govori: Bog tebe, čovječe, ne napušta. To je utješna poruka. To nam svjedoči i ono što je rekao satnik nakon što je Isus izdahnuo na križ. U istinu, ovaj bijaše Sin Božji. Braće i sestre, to može biti ta poruka s križa je realna i jaka i spasonosna samo zbog toga što je Isus čovjek i Sin Božji. Duhu se sada poklonimo Isusu na križu koji nas spasio.